Jedna od najvećih političkih tema i dilema u Sarajevu je definitivno otklonjena. Denis Bećirović će biti zajednički kandidat opozicije, a to znači da će imati podršku bar šest opozicionih stranaka. Ostanite s nama do kraja video zapisa i ne zaboravite ostaviti svoj komentar za koga i zašto ćete glasati pošto su Bakir Izetbegović i Mirsad Hadžikadić već ranije najavili svoje kandidature, to znači da je ovim bošnjačka lista kandidata za predsjedništvo kompletirana. Ako se i pojavi neki nezavisni kandidat, to bi mogao biti samo neki osobenjak ili pobočni igrač koji bi Izet Begoviću prepustio svoje izborna mjesta u posmatračkim timovima i oduzeo nekoliko hiljada glasova Bećiroviću. Bećirović nije tako strašan protivnik Izet Begoviću. Ako nije uspio pobijediti Šefika Džaferovića na prošlim izborima, teško bi mogao pobijediti izetbegovića međutim njegova politička snaga je samo u činjenici da je zajednički kandidat opozicije to se nikad do sada nije desilo da opozicija postigne toliki nivo jedinstva što je vrlo dobar znak za uspjeh na izborima pored toga izetbegović nikad nije bio slabiji i ranjiviji Stranka mu je opterećena raznim aferama, a ključni ljudi koji su u svakom pogledu nosili izbornu kampanju, od financiranja do organiziranja stranačkih mitinga, poput Asima Sarailića, izbačeni su iz igre i većinom se nalaze na optuženičkim klupama. Kako će se odvijati izborni proces i kakvi će biti rezultati, ostaje nam da vidimo. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video i hvala na pažnji.